bogatstva svimljava, sve ljepote ovog svijeta. Zbog tebe su sunca sjala, zbog tebe su bila ljeta. Zbog tebe sam još i sada zarobljena od ljepota, jer za svaku moju ljubav dala si mi svog života. Mladosti, moja lijepa radosti, ljubavi moje, tvoji su dani, živim jer ti si na mojoj strani. Mladosti moja, lijepa radosti, mladosti, moja lijepa radosti, mladosti, moja lijepa radosti. Jedro na puri, kralje na krivo, bez tebe ne bi pjesala vino. Mladosti moja, lijepa radosti, mladosti, moja lijepa radosti. La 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 Dobro večer, Tomislave. Dobro večer. Sjajni ste, no, vjerujem... Hvala vam lijepa. Molim. Vjerujem da vam nije bila namjera prevariti sve nas i predstaviti se kao Tereza, makar ste izvrsno ovo imitirali, svaka čast. Hvala lijepo. Pa samo je dovoljno reći da je jedna i jedina Tereza Kesolija. Poštovanje, dobro večer. Dobro večer. Kakav je bio Tomislav? Super je bio. Pa evo po reakciji publike može se reći da je zaista bio. Zar ne? Jedino je treba malo modernizirati frizuru. Samo bojela da u jednom trenutku mu perika ne padne s glave. A, Se razmahao jako.